a naši zahtjevi su za sada još uvijek isti. I očekujemo da se to što smo ispregovarali, da se to konačno sada i potpiše. Ako smo se dogovorili nešto i to nešto smo parafirali, ministar koji je član Vlade Republike Hrvatske je to parafirao, mi nemamo nikakve sumnje da Vlada o tome nije imala pojma, da Vlada to nije znala. Ono što je ministar parafirao, Vlada je poduzela. Dakle, sada, nakon 6 mjeseci, odnosno nakon godinu i pol dana, koliko nemamo kolektivni ugovor novi, jer smo godinu dana potpisali samo zbog toga da bi mogli izmijeniti zakon o reprezentativnosti, da bi liječnici ušli u pregovore, e ako još uvijek Vlada sada želi manipulirati s nama, na to više nećemo pristajati. Mislimo da će pristati zbog toga jer konačno bi Vlada trebala shvatiti da javne službe sve nisu iste, da je zdravstvo specifično, da su ostale javne službe ispregovarale svoje kolektivne ugovore u prošloj godini, a sada u horizontalnom nekom povećanju za sve. Može ići horizontalno povećanje, ali tek nakon potpisivanja naših kolektivnih ugovora i naših uvjeta, one koje smo govorili, koje smo parafirali. Zašto ministar Marić stalno govori o 2% povećanju, jer u našem se novac 2% povećanju? To je trebalo automatizmom ići. To je dogovoreno sa sindikatima i javnih službi u visini osnovice još prošle godine. Dakle, Vlada nema sad tu nekakvo povećanje od 2% koje mi nismo očekivali. To smo svi očekivali, to smo znali da ćemo dobiti. Jer smo to dogovorili. Jedino ako Vlada drži da ono što se dogovori, da ne ispoštuje to, onda je to sad druga stvar. Mislim da smo dosta dugo čekali. Da smo dovoljno vremena dali i da sada očekujemo da se ne čeka još 3 tjedna, jer Vlada te izračune sigurno ima, jer je ušla u pregovore, znala je šta je ispregovarano, ti izračuni se lako naprave, Vlada ima svu dokumentaciju, Vlada ima sve resurse koji to mogu napraviti i ne vjerujem da Vlada nije još izračunala koliko je iznos koštanja kolektivnog ugovora za djelatnost zdravstva i zdravstvenog osiguranja.